Naš stožer civilne zaštite, između ostaloga, otvorio je i telefon na kojem će biti dežurni psiholog. Znamo da će naši građani u ovakvim situacijama imati i takvih potreba. Zato apeliramo, ovo je vrijeme solidarnosti, apeliramo na ljude da potiču one koji možda klonu duhom, koji padaju u depresiju, koji stvaraju paniku, da ih ohrabre. Posebno pozivam one koji su prošli traume rata, sudionike rata, njihove obitelji, neka oni budu živi svjedoci da se iz još gorih situacija može izići i treba izvući. Osmišljavajmo život unutar svojih obitelji, imamo koliko god hoćete prostora, zanemarimo one razno razne lažne mesijanske poruke, proroke koji nam stvaraju i plasiraju teorije zavjere, koji se pozivaju na Boga, a u biti potpuno odbijaju koristiti onaj Božji dar koji se zove razum. Dakle, razum ne smijemo gubiti. Budimo onima koji pokloknu potpora i sigurno ovo će proći i onda ćemo vidjeti tek koliko je bilo važno što su ove mjere uvedene i koliko posljedice ovise upravo o pridržavanju navedenih zapovjedi. Hoće li država imati imalo solidarnosti i razumijevanja prema ljudima s obzirom da mnogi ne rade, potrebno je kupiti hranu, potrebno je osigurati kakve takve uvjete, ovo će potrajati izgleda jedno vrijeme, kako tim ljudima može država, županija, općina pomoći? Neće niko ostati gladan ljudi. Nisam ja država da bi govorio ime države. Dakle, ovo je vrijeme opće solidarnosti, prije svega i ljudske solidarnosti. Budemo li se mi oslanjali na formalne strukture države ili ove ili one, onda samo stvaramo alibi za vlastiti propust. Svi smo ovdje važni. Ne može ni struka, ni država boriti se protiv pojave epidemije osim sami ljudi koji su izravno ugroženi. Čuli smo od ministra unutarnjih poslova da ćemo i objavljivati popise onih kojima je izdano rješenje o samoizolaciji. Tu nas neki upozoravaju o zaštiti osobnih podataka. Danas se svi propisi na jedan tako ekstenzivan način tumače da skoro pa ne bismo smjeli raditi ništa. A ja postavljam pitanje, ima li pravo ona ko uskraćuje nekome pravo na život, pozivati se na pravo zaštiti svoga identiteta. Ja tvrdim da nema, pa makar ja kazneno za to odgovaram. Ukratko, sve naše zapovjedi, mogu se svesti na jednu rečenicu. Ponašajmo se već danas tako kao da smo zaraženi. U komunikaciji s drugim ljudima, u obitelji ili izvan obitelji. Hvala vam. Pažnji, pa da bude nešto novo, bit će bez. Još jedno nevezano pitanje, ako može, gospodine Sošić. Recite mi, dosta političara naših i van BiH se odreklo jednog dijela svoje plaće kao socijalne pomoći zdravstvenim ustanovama. Hoćete li vi kao političari dati jedan dio svoga doprinosa? Mogu s malo distancije. To je osobna stvar svakog pojedinca i vaša i moja i ja ne bih želio koristiti ovu priliku za tu vrstu reklame ili kupljanje političkih.